Poštovani gledatelji, pred vama su posljednje ovotjedne Kroinfo vijesti. Jučer oko 16 sati izbio je požar u hotelu Gloria u centru Subotice, a na gašenju je sudjelovalo 35 vatrogasaca spasilaca koji su prvo uspješno lokalizirali, a kasnije i ugasili požar, objavio je MUP. U akciji je sudjelovalo 35 vatrogasaca iz Subotice, Bačke Topole, Bečeja, Vrbasa i Malog Iđoša s 15 vatrogasnih vozila, navedeno je u priopćenju. Požar je zahvatio krov i posljednji kat hotela. Srećom niko nije ozlijeđen jer je evakuacija građana uspješno obavljena u prvih nekoliko minuta nakon incidenta. Ipak nekoliko osoba je prevezeno u bolnicu radi inhalacije zbog posljedica udisanja dima. Prema prvim informacijama, uzrok požara bila je friteza, a pričinjena je velika materijalna šteta. U ponedjeljak 21. kolovoza počinje petodnevni etnokamp za djecu. Ovo je 10. po redu etnokamp u organizaciji Hrvatske čitaonice. Kamp se održava u domu DSHV-a, a nešto više o njemu rekla nam je predsjednica Hrvatske čitaonice i organizatorica Bernardica Ivanković. S velikom radošću mogu najaviti 10. jubilarni etnokamp Hrvatske čitaonice, koji će i ove godine biti realiziran u suradnji sa Gradskom knjižnicom Subotica od 21. do 25. kolovoza. Tijekom tih 5 dana u etnokampu će, kao i što je uvijek bilo, djeca nešto učiti o svojoj povijesti, o tradiciji, baštini Hrvata Bunjevaca, i zato su priređene razne radionice, od kreativno-manualnih, zatim imamo dramsku radionicu, recitatorsku, no zatim imamo folklor, modern ples, imamo kuharsku radionicu, imamo duhovnu radionicu koja se sastoji iz više segmenata, znači od mise, same radionice, pjevanja, imamo i tradicijsko pjevanje i naravno sve to što ćemo pripremiti tijekom 5 dana bit će prikazano svojim roditeljima, bakama, djedovima, majkama, didama na završnoj priredbi i prodajnoj izložbi koja će biti 25. kolovoz, petak, u 18 sati. Trebalo bih još dodati to da će kompletan program i sve aktivnosti biti realizirane u Domu Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Beogradska cesta je adresa, a naravno tijekom tih 5 dana imat ćemo jedan dan koji je predviđen za izlet. Ove godine ćemo ići na Čikeriju i tamo ćemo, naravno, osim toga što ćemo nešto raditi, imati i interesantne igrice za djecu koji će oratori, odnosno skupina volontera iz oratorije, pripremati. 1. kolovoza započela je nova pčelarska godina. Pčelari kontrolišu košnice, štite ih od raznih bolesti. Čak su i pčele patile od žege. Opskrba vodom je jako važna jer bez litre i pol vode dnevno matica može stati s reprodukcijom, tvrde stručnjaci. Poželjno je smjestiti pčele u hlad te zaštititi krov košnice. U Verušiću 7 djevojaka već 4 godine oslikava autobusno stajalište. Jelena, Kristina, Vesna, Anastazija, Valentina, Marijana i Ivana na taj način ispoljavaju svoju kreativnost i privlače pozornost putnika, izvijestila je Radio Televizija Vojvodine. Djevojke same osiguravaju novac za boje, djelomice od svog džeparca, a dijelom su im pomogli mještani. Samo stajalište su inače izgradili seljani kako bi imali zaštitu od vjetra, snijega, kiše, sunca, te da bi djeca bila sigurnija dok čekaju autobus za grad. Međunarodni Novosadski književni festival 12. po redu bit će održan od 28. do 30. kolovoza na više lokacija u Novom Sadu. Na festivalu će sudjelovati 20 pisaca iz inozemstva, tačnije iz Švedske, Engleske, Francuske, Njemačke, Rusije, Poljske, Italije, Mađarske, Rumunjske, Danske, Slovačke i drugi. I više od 30 iz Srbije, među kojima i subotički književnik Zvonko Sarić. Zemlje u fokusu bit će Švedska. Tijekom festivala bit će održan simpozij posvećen temi književnosti norma, književnosti zakon. Organizator festivala je Društvo književnika Vojvodine. Cijenjeni gledatelji, gledali ste Kroinfo vijesti za 18. kolovoza. Hvala na pozornosti.